a tamo i dalje naša ekipa i naša Nadina Malić-Begović. Nadina, šta drugo da te pitamo nego šta novoga ima, šta se događa u ovim trenucima, kakva je situacija? Ana, nepovremeno se u Kijevu začuje eksplozija u daljini, ali istovremeno i povremeno se oglase sirene za zračnu opasnost i faktički onda ljudi bježe u skloništa i to je jedino na što se tada može računati kada je u pitanju sigurnost. Ulice su, kao što možda možete vidjeti, gotovo potpuno prazne i ljudi su uglavnom ili u skloništima ili su pokušali da napuste Kijev. Sada su u ogromnim kolonama. Putovanja traju umjesto 6-5 sati, traju i po 20 i više. Dakle, uglavnom stari ljudi ili oni koji nemaju automobile nisu uspjeli da napuste Kijev. Međutim, veliki, veliki broj građana je krenuo prema granici sa Poljskom. Kada govorimo o ovom dijelu Kijeva gdje se mi nalazimo, otprilike 1 kilometar dalje je ukrajinska vojska. Nekoliko kilometara dalje jesu oružane snage Rusije. U kojem obimu, teško je reći, različite su informacije. Ali ono što sasvim sigurno znamo da se i tamo vode borbe i da ukrajinska vojska pokušava i uspjeva donekle pružiti otpor, jer još jutro se govorilo kako je ruska vojska maltene ušla u Kijev i kako će za nekoliko sati faktički zauzeti cijeli grad. A ono što obavještajne službe u Ukrajini tvrde jeste da ruska vojska nastoji zauzeti Kijev na način da potpuno obezglavi, dakle, vlade, odnosno one državne institucije. Prvi vojni cilj jesu vojni objekti, infrastrukturni objekti za skladištenje i tako dalje. Drugi cilj jesu sasvim sigurno državne strukture. I u tom smislu savjetnik Volodimira Zelenskog, predsjednika Ukrajine, rekao je kako je cilj svrgnuti Volodimira Zelenskog, dakle, predsjednika Ukrajine. Mnogi su tada zapravo tvrdili kako je on zbog te prijetnje već napustio zemlju, no on je kasnije sa svojim članovima vlade snimio jedan video u kojem je poručio da je tu i da ostaje u Ukrajini, da ostaje braniti ovu zemlju, da ostaje braniti ovaj narod. Kao što sam rekla, mnogo različitih informacija, a ukrajinska vojska zapravo je bila iznenađena da su Rusi tako brzo došli ka Kijevu. Naime, oni su sve vrijeme vjerovali kako će, ukoliko dođe do sukoba, kako će to biti uglavnom na području Donbasa. Čini se da je i Rusija računala upravo na to, pa je tako veliki dio svojih snaga rasporedila upravo na tom teritoriju i sa ciljem da proširi izvan kontaktne linije onu 1/3 teritorija koji se nalazi u nadležnosti samoproglašenih narodnih republika Donjecka i Luganska. A onda je računala kako će ukrajinska vojska usmjeriti svoje snage ka tom području i kako tvrde obavještajne službe Ukrajine, onda zapravo napasti Kijev sa svih strana. Ali ono što je također važno jeste da ukoliko napadne Kijev, da mora računati na paniku koja bi nastala, da mora također proizvesti nekoliko sajber napada, da mora na neki način učiniti ljude koji u ovom gradu žive preplašenim kako bi sistem jednostavno bio blokiran. I upravo se to i događalo, recimo, juče i jutros kada su velike grupe ljudi pohrlile prema granici sa Poljskom i danas imamo informacije kako se tamo putuje i po 20 sati. Dakle, vrlo teška situacija. S druge strane, kada govorimo o borbama, kada govorimo o različitim područjima. Već sam spomenula da ukrajinska vojska pruža otpor, ali s druge strane ruske snage već su uspjele zauzeti pojedina mjesta. Govorimo o Černobilu, govorimo također o Zmijskom ostrvu. Dakle, neko stratište koje je bilo izuzetno važno za Ukrajinu, posebno nakon što je izgubila Krim.
S druge strane, treba napomenuti i to da je situacija u gradu sada trenutno mirna, ali dešava se, dakle, da vrlo često čujemo te eksplozije. Također, šta se dešava i što možemo često vidjeti na ulici, dakle, mnoštvo je vojske, mnoštvo je policije, kontrolišu svakoga, kontrolišu saobraćaj kada je neko sumnjiv, naravno. Mi smo u nekoliko navrata svjedočili kako su upravo ukrajinski vojnici napod bacili ili spustili neke ljude koji su bili u civilnoj odjeći, ne u uniformi, i samo možemo pretpostaviti, dakle, jer to niko nije rekao zvanično, ali su napomenuli da takva mogućnost postoji, da se radi o osobama koje su umetnute u ovaj sistem, u ove strukture, kako bi upravo proizvodile haos koji Rusija u stvari, kako ukrajinske vlasti tvrde, želi. Ono što je sasvim sigurno jeste da će ovo biti još jedna teška noć za Ukrajince, za ljude koji žive ovdje. Naime, napad na Ukrajinu u ovom obimu za većinu njih bio je iznenađenje, jer ja ću podsjetiti, do samo prije 3 dana tvrdili su kako od toga neće biti ništa i kako su tvrdnje stranih obavještajnih službi potpuno pogrešne. Hvala ti puno, Nadina. Naša Nadina Malić-Begović u Kijevu. Vidimo se i čujemo kasnije.